Prošlo je 100 godina od osnivanja i rada vatrogasne jedinice u Zvorniku i to je tema naše koleginice Njegoslave. Razgovarat će sa zamjenikom starešine vatrogasno-spasilačke jedinice Zvornik, gospodinom Sašom Ilićem. Njegoslava, želimo vam dobro jutro. Dobro jutro koleginice vama, dobro jutro našim gledaocima. U Zvorniku je prije 100 godina osnovano prvo vatrogasno društvo, a inicijativu za njegovo osnivanje pokrenule su zvorničke zanatlije. Kako je sve to nekada izgledalo, kako je stanje danas i sa kojim se izazovima sve nose zvornički vatrogasci, pričat ćemo sa Sašom Ilićem, zamjenikom komandira vatrogasne jedinice u Zvorniku. Dobro jutro, Saša. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Prije 100 godina osnovano prvo vatrogasno društvo, kako je došlo do toga? Da, 1924. godine na području opštine tadašnje Zvornik došlo je do formiranja prvog vatrogasnog društva. Formirao ga je Heinrich Ginzenbauer, bio prvi predsjednik, a Emil Kraus je bio prvi potpredsjednik. Oni su bili najbogatiji Jevreji, ljudi koji su imali prodavnice i radnje koje su u to vrijeme radile, i prvenstveno je bilo da se zaštite njihovi ti objekti, odnosno njihova posao, naravno i ujedno i građani Zvornika. Tada su imali nešto malo crijeva, jedno bure sa vodom, a nakon toga su nastojali da to da nabavi što veći broj crijeva, odnosno više tih buradi, kako bi mogli da rade svoj posao. Prvo vatrogasno društvo je radilo do 1941. godine, do početka rata. Tada je prestalo s radom i ponovo je obnovljeno 1947. godine. Ove godine obilježavamo 100 godina vatrogastva na području grada Zvornika. Počeli smo sa predavanjima po školama i sa jednom pokaznom vježbom u osnovnoj školi Čelopek, odnosno područkoj školi u Karakaju. Sada u ovom mjesecu planiramo još da izvršimo pokazne vježbe u Ročeviću, odnosno Pilici. Također nam je u planu idući mjesec da obavimo jednu vježbu, odnosno jednu vježbu, odnosno pokaznu vježbu članovima, odnosno djeci u 4 naša vrtića. U maju mjesec smo planirali pokaznu vježbu u centralnoj školi. Pored toga planiramo jednu vježbu na jezeru kada su u pitanju naše aktivnosti na vodi. I negdje u augustu mjesecu, najvjerovatnije između augusta i septembra, ćemo raditi jednu pokaznu vježbu u gradu Zvorniku. Pored toga, kažem, imamo dobrovoljno davanje krvi. Sad u aprilu idemo u Gljevik zajedno sa Udruženjem profesionalnih vatrogasaca. U avgustu mjesecu ćemo držati ovdje jedno veliko dobrovoljno davanje krvi vatrogasaca iz cijele Republike Srpske. Tako da ćemo imati tih aktivnosti u toku ove godine. Vi ste sad nabrojali ono što radite od aktivnosti, ali također se tu prvenstveno zbog gašenja požara i zaštite građana Zvornika. Kakva je bila prošla godina i kakvi su bili ovi prvi mjeseci? Sa kojim ste se izazovima susretali najviše? Pa kao i svaka godina, mi negdje u prosjeku imamo između 150 i 200 intervencija. Uglavnom se radi o šumskim požarima i zavisno od vremenskog perioda. U proljetnom dijelu imamo najveći broj tih šumskih požara, kao što je sad ovaj period bio kada je bilo suše, i već sada smo negdje izašli na 75 intervencija. Sad smo za vikend imali 6 intervencija, što pokazuje, s obzirom da nije došlo do još ozelenjavanja površine, dosta suve trave ima i lišća, tako da vrlo lako dolazi i do zapaljenja, a samim tim zbog ovog vjetra i do širenja vatri. I da li je vatrogasna jedinica u Zvorniku dovoljno opremljena da sve to izdrži? Da, mi smo opremljeni i materijalno i sa ljudima. Možemo da pokrijemo potrebe grada Zvornika u potpunosti. Malo nam je otežan pristup u periodu kada je oko 3 sata zbog gužve u Karakaju, međutim evo snalazimo se nekako. I naravno kada dođe do intervencija na krajevima, pogotovo kada se u pitanju Pilica, iz tog razloga u opštinskom planu imamo u predlogu da se napravi jedno odjeljenje i vjerovatno ćemo prebaciti ovaj dio ljudi, da ne pomisle ljudi da ćemo izvršiti primanje ljudi, ali ćemo rasporediti jedan dio našeg ljudstva vjerovatno u nekom periodu kada procijenimo da može da dođe do nekih većih intervencija, odnosno većeg broja požara, prebacit ćemo dole u taj dio, da li Kozluk, da li Pilica, Ročević. Uglavnom to ćemo u dogovoru sa gradonačelnikom i sa gradskom upravom, s obzirom da smo njihova služba, vjerovatno i uraditi. Hvala vam, Saša, na ovom razgovoru. Hvala i vama. Bio je to Saša Ilić, zamjenik komandira vatrogasne jedinice. Pričali smo o 100 godina od osnivanja prvog vatrogasnog društva, ali i svemu onome sa čim se nose sada vatrogasci.